Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici, dobrodošli u Zlatnu dolinu. Evo ženo iz šećera, s naše njive. Prije upotrebe pažljivo pročitati deklaraciju šećera. Za obavijesti o sjetvi šećerne repe i nus pojavi dobre zarade, upitati najbližeg uspješnog poljoprivrednika ili agronoma sladorane. Prednost u rezultatima uvijek ostvare hibridi koji su nastali na našem tlu i u našoj klimi. Odaberite Pajdaža, BC572, BC424, Alibi i BC344 i ostvarite maksimalan urod u svim uvjetima. Uz BC Institut, vi ste u prednosti. Slavol S, tekuće organsko gnojivo, povećava klijevo sjemena, snagu nicanja, masu zrna i prinos. O, ja nikada neću ovako narasti, nikada! Slavol S iz Agronika. Ministar Tomislav Tolušić boravio je u Briselu gdje je održan sastanak vijeća ministara poljoprivrede i ribarstva Europske unije. Nakon sastanka vijeća, ministar Tolušić bio je domaćin predstavljanja hrvatskih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda Okusi Hrvatske, gdje se predstavilo 19 proizvođača s više od 60 hrvatskih proizvoda. Osim proizvoda s europskim oznakama izvornosti i zaštićenog podrijetla, predstavljeni su i domaći riblji specijaliteti, specijaliteti naše kontinentalne kuhinje i izbor zaštićenih vina. A i u Vinkovcima smo imali takvih proizvoda, točnije riječ je o medu. Održani su 15. pčelarski dani, Međunarodni pčelarski sajam opreme i pčelinjih proizvoda i stručno-edukativni skup. 40 izlagača tijekom 2 dana predstavilo je svoje proizvode brojnim posjetiteljima koji su došli na sajam i uvjerili se u bogatu ponudu. A na sajmu je bila i naša Jasna Matija Sablja. O nutritivnim vrijednostima meda ovi mališani učili su konzumirajući ga tijekom mednog doručka. Organiziran je s ciljem poticanja svijesti o važnosti i prednosti konzumacije meda proizvedenog na hrvatskim pčelinjacima, ali radi povećanja udjela meda u prehrani djece s ciljem ukazivanja na važnosti i ulogu pčelarstva u cjelokupnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Mi kroz medni doručak promoviramo upravo domaći med i na taj način želimo utjecati na povećanu potrošnju meda, ali i ostalih pčelinjih proizvoda s hrvatskih pčelinjaka. Svjesni prednosti konzumiranja meda, ovi osnovnoškolci ističu da im je u svakodnevnoj prehrani i da im je vrlo visoko na popisu omiljenih namirnica. Pa po jednu žličicu i za doručak jedan. Pijem mlijeko i jedem med i maslac i kruh. Pa med mi je zdrav, jedem ga zato što je zdrav, a i volim ga u čaju, sladak mi je. Ja bih rekla, uz redovito kretanje, zdrava prehrana je jedan od osnovnih preduvjeta očuvanja zdravlja i zdravoga života, a unutar te zdrave prehrane med zauzima posebno mjesto. No unatoč navedenim spoznajama i dubokoj svjesnosti svih nas da med trebamo konzumirati i činjenice da smo navike kada je u pitanju konzumacija meda posljednjih godina u mnogome promijenili, još uvijek smo na začelju kada je riječ o potrošnji meda za razliku od primjerice Njemaca i Austrijanaca koji ga troše 5,5 kg po glavi stanovnika. Pa mi smo povećali potrošnju meda, to je bila zanemariva nekih ispod 200-300 grama, tako da smo sada već, ja vjerujem, na nekih pola kilograma potrošnje. Kad bi uspjeli da dignemo potrošnju na 1 kg po glavi stanovnika, onda mi ne bi proizveli dovoljne količine meda u Republici Hrvatskoj. U Hrvatskoj se od vrsta meda zaista ima što izabrati, što se moglo vidjeti na 15. pčelarskim danima, gdje je posjetiteljima ponuđena široka lepeza pčelinjih proizvoda. Ljudima
njima treba ponuditi nešto više od meda. Znači, proizvodi koji se mogu kombinirati sa medom. Med sa lješnjakom i orosom, med sa cimetom, med sa aronijom, med sa čokoladom. Nešto što je djeci pristupačnije, privlačnije. Spomenuti djeci čokolada, onda to ide. Jel? Kad spomenemo med, joj, to su jele bake, to nije više hit. Ali to je zdravlje sa čokoladnom kombinacijom. To je na taj način djeci približavamo našu ishranu. Pa mi se borimo. Borimo se da ne odlazimo iz Hrvatske. Naši prijatelji su većinom otišli svugdje po svijetu. Mi se eto borimo, radimo, trudimo se. Ima prostora, ima ljudi, ima koji rade. Tako da ima nekog pomaka pozitivnog. Borimo se s problemima svaki dan, ali dobro, uspijevamo. Kažem, mlađi smo, pa smo dosta aktivni na društvenim mrežama. Na internetu redovno smo, jel, dosta šaljemo i prodajemo putem interneta. Znači, to nam je neka prednost naspram ovih starih pčelara. Ova Vinkovčanka zajedno sa suprugom drži 160 košnica. Završila je poljoprivredni fakultet u Osijeku smjer lovstvo i pčelarstvo. Pčelinjak sele diljem Hrvatske. Pa cijena je, rećemo, ok. Uvijek je li tu skupo, dosta su skupi ovaj ulazni troškovi, znači skupo nam je i gorivo. Sad evo se govori nešto o tom plavom dizelu, pa će nam malo nešto proizvodnja pojeftiniti. Ali ok, cijena je tako, malo tu u Slavoniji je malo niža cijena, nego tamo mi idemo, znači u Zagreb, tamo to područje, kod njih je malo viša cijena. Kod nas ljudi, nažalost, eto i ovo im je skupo, ali nađemo se tu negdje. Ljudi kad dođu, vidite naše markice crvene, znaju da je to med koji je kontroliran, sa analize dolazi i tada ima određenu kvalitetu. Godišnja proizvodnja meda kreće se od 8 do 10 tisuća tona. Protekla sezona bila je jedna u nizu loših pčelarskih godina jer su snijeg i mraz krajem travnja uništili bagrem, najvažniju pašu kontinentalnih pčelara, i ostavili velike posljedice na Amorfi i Kestenu. Tako da smo u prijašnjim godinama između 1000 i 1500 tona izvozili. I sada, pošto se taj izvoz smanjio na nekih 200 do 400 tona, zavisi od godine do godine, pojavio se oko 1000 tona meda koji stvara pritisak na naše tržište. Dodali se tomu i uvezeni med. U konačnici sve to utječe i na disparitet cijene. A realna cijena na veliko kod nas bi trebala biti oko 25 kuna po kilogramu da bi pčelari mogli od svoje proizvodnje nastaviti sa ulaganjem, jer bez ulaganja u dalju proizvodnju i osavremenjenja proizvodnje nema napretka. Kolika je inače? Pa nudi nam se od 14 do 16 kuna, što je količina novaca koja ne pokriva ni prostu reprodukciju, znači ne možemo ni pokriti troškove svoje proizvodnje. U Vukovarsko-srijemskoj županiji registriranih je 293 pčelara i 14.400 registriranih košnica. Procjenjuje se da je taj broj za 1/3 veći. Na razini Hrvatske u Hrvatskom pčelarskom savezu je učlanjeno preko 7.000 članova. Registriranih je 400.000 košnica. I opet nam se pojavljuje taj problem da mnogi pčelari nisu u sustavu i nisu registrirani. Ne moraju biti članovi Hrvatskog pčelarskog saveza, ali bi bilo dobro da su u sistemu registrirani i da se zna gdje je koja košnica. Prije svega radi sustavnog rješavanja problema i stabilnosti koja je potrebna svima koji su u lepezi pčelarstva. Tijekom ljeta 2017. prišlo se izradi pravilnika o plavom dizelu koji je u javnoj raspravi. Upućen je zahtjev za izradu pravilnika o vosku. S Ministarstvom poljoprivrede razgovara se i o načinu kontrole populacije ptica pčelarica koje čine veliku štetu na pčelinjacima. Projekt nacionalne staklene ambalaže u zadanim je rokovima, kao izrada kalupa za proizvodnju staklenke. Dobit ćemo sada i tu staklenku, a staklenka koja će biti prepoznatljiva. A to je jedan od načina da se borimo protiv patvorina. Dakle, u toj staklenci mora biti med sa hrvatskih pčelinjaka. Mi želimo naš proizvod, našeg proizvođača zaštititi prepoznatljivošću. A to će biti staklenka, to će biti, postoji normalno i znak med sa hrvatskih pčelinjaka. Pa sada i ove oznake izvornosti koju je ishodovala regija Slavonije. Dakle, sve to će doprinijeti da kupac zna da je kupio nešto što je dobro, što je hrvatsko, što je naše. A s tim našim, kada je riječ o prirodnim bogatstvima i očuvanom prirodom, još uvijek smo u velikoj prednosti na drugim zemljama.
Pa čini se da se tu dosta dobro napreduje. Naime, sretni smo da smo okolišli još prilično odgovorno na druge industrializirane zemlje, ajmo tako reći, koje inačno tijekom vegetacije nemaju toliko cvatnju. Hvala Bogu, mi pored dakle, medova koji se mogu prikupiti na uljanoj repici i suncokretu, imamo još uvijek očuvan okoliš u kojoj dobro cvate i gdje imamo izvanredan izbor cvjetnog meda, pa evo zato smo isekli izvorno slavonskog meda i mislim da hrvatski pčelari znaju svoj posao jako dobro i da dobro napreduju. I to u svim segmentima, bilo da je riječ o kvaliteti meda ili pak pčelinjoj opremi. Ova pčelarska vaga unatrag nekoliko godina je novost na tržištu. Pčelari su joj skloni jer njome dolaze do niza značajnih podataka. Vaga šalje podatke svaki dan pčelaru na SMS ili na internet i pčela na temelju tih podataka zna kad treba vrcat med, kad je znači krenula paša, kad treba napraviti, prihraniti pčele. Znači ako počne vaga padati, on zna da mora doći na pčelinjak i donijeti im hranu. Puno stvari oni mogu na taj način planirati svoje aktivnosti i imati veće prinose. 40 izlagača predstavilo se na 15. pčelarskim danima u Vinkovcima. U dva dana sajma zabilježen je veliki broj posjetitelja. Ocjena ponuđenog uglavnom odlična. Jesam, zadovoljna sam sve, malo su cijene više nego prošle godine, ali u suštini sve je okej. Okay. Jeste li kupili već nešto? Pa nisam, prvo gledam, malo gledam pa ćemo vidjeti šta ćemo kupiti. Jesmo, kupili smo kape, idemo kupiti ove matične rešetke, kupili smo voska, sve što nam treba u vezi pčelarstva. Ponuda? Pa, dosta. Zadovoljan sam, ba i ono što sam tražio, našao sam i u tome je biti najviše. Susreo kolege i tako. Održana su i predavanja, govorilo se na temu postupak dobivanja oznake izvornosti za slavonski med, tehnologiji pčelarenja kao prevenciji bolesti, paketnim rojevima, te varoji pod kontrolom kao cjelogodišnjoj aktivnosti u pčelinjaku. Pčelarske dane u Vinkovcima svečano je otvorio vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić, koji je sudjelovao i na medenom doručku. Osvrnuo se na konzumiranje meda među djecom i naglasio kako ih od malih nogu treba učiti zdravoj prehrani. A mi imamo tu sreću da imamo kvalitetne proizvode u Republici Hrvatskoj i onda samim time kada kupujemo naše domaće proizvode, prvo se hranimo kvalitetno, a drugo čuvamo naša radna mjesta, unapređujemo kvalitetu života svih onih koji kroz radna mjesta doprinose i razvoju grada. Potičući izvornu kvalitetu i druge zemlje, na taj način sačuvale su svoju ekonomiju, ali i naučile svoje građane da niti jedna kupnja kvalitetnog proizvoda nije skupa, već poticajna i višestruko korisna. Virovitičko-podravska županija nadaleko je poznata po proizvodnji i otkupu duhana. Tradicija je to koja se u toj županiji njeguje već 60 godina, a pri kraju je u ovom trenutku jedan od najvažnijih dijelova u proizvodnji duhana – sjetva. U pogonima Slatinskog agroduhana završavaju sjetvu duhana u Plitice. Jedan je to od najvažnijih procesa u uzgoju duhana jer osiguravanje kvalitetnog i zdravog rasada uvjet je za uspješnu proizvodnju. Za dva dana ćemo završiti sjetvu duhana za naše kooperante i za našu vlastitu proizvodnju. Ukupno će to biti posijano 1020 paleta rasada. Od toga najvećim dijelom nam otpada na američke sorte, koje imamo dvije američke sorte, zatim imamo jednu brazilsku sortu, dvije mađarske sorte, jednu sortu francusku i jednu hrvatsku sortu. Za otprilike 2 do 3 mjeseca zajedno sa svojim kooperantima duhan će iz plastenika presađivati u polja. Iako su ove godine ugovorili manje površina pod duhanom nego lani, na slatinskim poljima i dalje će se uzgajati ta visokodohodovna kultura. U toku ove proizvodne godine Agroduhan ugovorio 729 hektara duhana tipa Svjetla Virginije i 24 hektara duhana tipa Berlay. U odnosu na prošlu godinu proizvodnja duhana tipa Berlay je ostala na istom nivou, dok je proizvodnja duhana tipa Svjetla Virginije smanjena za oko 70 hektara.
To ćemo dobrim dijelom nadomjestiti sa vlastitom proizvodnjom duhana posebnog za proizvodnju nargile. A smanjenje proizvodnih površina namjeravaju nadomjestiti povećanjem površina pod navodnjavanjem sa prošlogodišnjih 156 hektara na 240 hektara za 2018. godinu. Uz to, dodatno su proširili svoje poslovanje i dobili dodatan izvor prihoda. Okrenuli smo se i uslužnoj obradi duhana, tako da smo lanjske godine u veljači počeli obrađivati duhan za German tobacco. Znači, to su njemački duhani, to su duhani koji oni nabavljaju u Poljskoj i ostalom dijelu Europe. Negdje 250 tona u veljači smo obradili, 250 tona u rujnu mjesecu, 200 tona u prosincu i evo sad ćemo negdje oko 600 tona obraditi i nadam se koncem ožujka i kada ćemo završiti. Znači, našeg proizvoda je bilo oko 1600 tona i evo usluge ćemo još napraviti 1200 tona. Zbog proširivanja poslovanja povećali su im se i sami prihodi, a cilj ih je još povećati s obzirom da gotovo sav duhan koji prerade izvoze. Sad smo i pri kraju već plasmana tog duhana pretežito na inostrano tržište. Znači, od Europe, Indije, Saudijske Arabije, Indonezije, Singapura. Još nam je nešto ostalo od prošle berbe, tako da 98% našeg proizvoda, stripsa, odlazi van domaćeg tržišta. Nešto, vrlo male količine na domaćem tržištu su plasirane. U agroduhanu trenutno je 57 zaposlenih u stalnom radnom odnosu koje dodatno pojačavaju sa 92 sezonska radnika, no planiraju i nova zapošljavanja. Iako im je berba duhana predstavljala problem, blizu su, kažu, rješenja kojim će zadržati svoje kooperante koji ne dolaze samo iz Virovitičko-podravske županije. Glavnina naše proizvodnje se bazira na našoj Virovitičko-podravskoj županiji i imamo nešto malo kooperanata na Koprivničko-križevačkoj županiji i ove godine prvi puta proizvodnju borlea imamo na Vukovarsko-srijemskoj županiji. U tom cilju naručili smo kombajn. To će biti vjerojatno prvi kombajn u Republici Hrvatskoj, znači idemo prema mehaniziranoj berbi kako bi olakšali i našim proizvođačima, kako bi na neki način i dali neki doprinos za očuvanje te proizvodnje, jer zaista i država, bez obzira što je kampanja antipušačka, što utiče na zdravstvo, na zdravlje ljudi i tako dalje, međutim, ipak proizvodnja duhana je vrlo značajna što se tiče i prihoda državnog proračuna. Proizvodnja duhana zahtjeva dosta ljudskog rada, ali je, unatoč glasinama, i dalje isplativ oblik ratarstva. 2017. godine cijena duhana je otišla još za 2 kune. Jel? U biti, u zadnjih par godina sa 8,5 kuna na 13,18 kuna, jel? To je negdje 65% je cijena duhana veća. To se znači radi o cijeni koju mi plaćamo našim proizvođačima. Za povećanje profitabilnosti potrebno je korištenje suvremenih rješenja kao i povećanje površina pod ovom kulturom uz smanjenje proizvoda. Troškova. Sve to trebalo bi pomoći opstanku duhanske industrije koja je već desetljećima okosnica razvoja Virovitičko-podravske županije. Hibridi koje želite imati kada sunce intenzivno sja. Klima Control 3. KVS hibridi tolerantni na sušu i visoke temperature. Rizol za soju je tekući inokulan za tretman sjemena soje 3 mjeseca prije sjetve. Rizol za soju sadrži bakterije koje prodiru u korijen soje i formiraju kvržice. Rizol za soju proizvodi Agronika. U jednom danu do kredita, do 10 godina, do 800.000 kuna uz odgodu plaćanja i kamatu 5,99%. 0800 666 777. Vaša kreditna unija, jamstvo. U nastavku minute pod pokroviteljstvom Agronike doznajte više o primjeni slavola u pšenici.
Slavol, proizvod tvrtke Agronika, je mikrobiološko tekuće gnojivo koje se primjenjuje kako u konvencionalnoj poljoprivredi na svim ratarskim i povrtarskim kulturama, tako i organskoj, ekološkoj proizvodnji i uzgoju cvijeća. Sama ta činjenica dovoljno govori o prirodnom porijeklu slavola. Slavol u sebi sadrži dvije aktivne tvari. To su prije svega korisni mikroorganizmi koji se nalaze u slavolu, koji imaju sposobnost da kada se primjeni slavol, dođu do zemljišta da okupiraju i hrane korijen dušikom koji usvajaju iz atmosfere, kaže Sanja Relić-Balentović iz Agronike. To su jedini ti stičušni mikroorganizmi koji imaju sposobnost da usvoje dušik iz atmosfere, kojeg imamo 78% nekorisnog ukoliko nemamo ove bakterije iz slavola, da ga predaju korijenu, a znamo da je dušik makroelement koji upravo daje ovu lijepu zelenu boju na biljkama. I s druge strane, opet su ovi mikroorganizama koji imaju sposobnost da sve ono što se nalazi u zemljištu, a što je trenutno blokirano, da li je zavezano u nekim koloidima, da li je nepristupačno za biljku, da transformiraju, da prevode u pristupačne oblike i da biljka opet može da koristi kao hranu. Produkti metabolizma korisnih bakterija koji ulaze u sustav slavola su auksini koji su također višestruko korisni za rast i razvoj biljaka. To su prirodni biljni stimulatori koji imaju sposobnost jednostavno da tjeraju biljku da raste. Utječu na sve fenofaze, prolazeći prirodnim putem kroz provodne snopiće, biljka raste u dužinu, raste u širinu, snažnija je, veća je, moćnijeg je korijena kao što ovdje vidimo, šireg lista i ovo je prvi korak ka stabilnom i uspješnom prinosu. Stimulator rasta slavolje proizvode bez kemijskih dodataka koji pozitivno djeluje kako na biljke, tako i na zemljište i okoliš, s primjenom koja je vrlo jednostavna zato što se slavol može miješati sa svim pesticidima. Kao što je na ovom poljoprivrednom obiteljskom gospodarstvu primijenjeno, prvi tretman kod pšenice je išao zajedno sa zaštitom protiv korova i protiv bolesti. Znači nikakih nus pojava, nego da pače dobijete ovako, znači, lijepu boju, stabilnu biljku, veću, snažniju, i naravno da ćemo ovdje primijeniti još jedan tretman od 5 litara kada budemo išli, znači, tamo u zaštiti klasa protiv bolesti, znači prilikom cvjetanja, i tada ciljeno idemo na kvalitet proizvoda. Ivo Kerić, poljoprivrednik iz Marinaca, na početku je bio skeptičan prema slavolu i rezultatima koji bi sa njegovom primjenom trebali biti postignuti. Ipak, nakon poziva i preporuke jednog prijatelja, sve se promijenilo. Gospodine Keliću, to vam je najbolja stvar koju sam ja ikad u životu vidio. Prošle godine sam tretirao samo sa slavolom pšenicu dva puta i ni jednim drugim umjetnim gnojivom. Imao sam super prinos. Posle tog razgovora sa Čorkom, nazvao sam predstavnika slavola koji se vratio i tada sam tretirao šećernu repu. Čak sam napravio sam i uzorak. Repu koju sam tretirao sa slavolom bila je jedno 20% veći list nego ova koju nisam tretirao. Korijen je bio puno veći nego ovu koju nisam tretirao. I od 2012. mi koristimo slavol na svih 200 hektara. Nakon prvih iskustava s primjenom slavola i susreta s njegovim rezultatima, slavol je postao neizbježan dio ratarske proizvodnje na poljoprivrednom gospodarstvu Ive Kelića. I ja bih preporučio svim mojim kolegama i prijateljima, poljoprivrednicima, da što više koriste slavol. Brojni su pokusi učinjeni sa slavolom kako na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, tako i na većim sustavima. Ulaganja su naspram kvalitete krajnjeg proizvoda zaista minimalna, a rezultati primjene slavola više su nego uočljivi. Uvijek bolji prinos u odnosu na kontrolu kada smo radili, to je za nekih 15-20%. Znači, veći prinos, i ako vidite koliko su minimalna ulaganja, znači da nemate dodatnih prohoda, da su cijene zaista pristupačne na terenu, da to ovaj kanister koji vam dovoljan za hektar nađete za 175 kuna, onda i sami možete da vidite koliko je to veliki učinak samog slavola na poljoprivredu, na prinos i na kvalitet. Proizvodnja šparoga na području Vukovarsko-srijemske županije raste iz godine u godinu. U zadruzi Vinkovačka šparoga krenuli su sa skromnih 8 hektara da bi danas nakon 5 godina rada proizvodili šparoge na površini od 120 hektara. Cilj je u budućnosti preorijentirati se na potpuno ekološku proizvodnju koja je znatno isplativija. Više u nastavku.
S obzirom na površine i broj ekoproizvođača o nekoj ozbiljnoj ekološkoj proizvodnji, za sada se o Vukovarsko-srijemskoj županiji ne može govoriti. Pod povrćem imamo možda i 1000 hektara intenzivne proizvodnje, ali u ekološkoj proizvodnji to je zanemarivo. Dakle, može se slobodno reći da je gotovo nemoguće prepoznati ozbiljnog ekološkog proizvođača u našoj županiji, a to nije nikako dobro. Razlozi brojni, od slabe organiziranosti koja je kamen spoticanja proizvođačima o plasmanu proizvoda na tržištu, pa do visokih cijena preparata koji se smiju koristiti u ekološkoj proizvodnji. Poslije tu rizici zbog njih nepoznavanja, na kraju kraja nadzor je ponekad dvojben. I jednostavno ono na tržištu i sa dobrim proizvodom ne uspije se nametnuti, evo na nama je da pomognemo, dakle i financijski i organizacijski da pomognemo te procese. Primjerice, i u dobivanju pravovaljanih informacija kojih, kada je riječ o ekološkoj proizvodnji, nema dovoljno među proizvođačima. Osim što s ekološkom proizvodnjom čuvamo okoliš, s druge strane proizvodimo zdravu hranu. Naime, velike zemlje poput Njemačke, Austrije, Francuske, Španjolske, Velike Britanije su toliko degradirale svoja tla velikim unosima mineralnih gnojiva i kemijskim pesticidima, tako da oni zdravu hranu ne mogu proizvoditi. Hrvatska ima sve preduvjete. Hvala Bogu, pokazalo da naša znanost može uraditi jednako ili čak bolje nego su to učinili druge zemlje instituti. I ja sam uvjeren da ovaj posao od današnjih dana kreće jako, jako dobro. Ekološka proizvodnja je jedan od načina da budemo konkurentniji i da pronađemo svoju nišu na tom globalnom tržištu. Fokusirat ćemo se na proizvođače, uglavnom male i srednje, na prostoru naše županije. Pokušat ćemo ih umrežiti. Kako bi mogli ponuditi veće količine i kako bi bili konkurentniji na tržištu. No sve to mora biti umreženo s novim znanjima i tehnologijama. U Vinkovačkoj Šparogi ističu da je 90% proizvodnje u ekološkom ozračju, jer sve se radi mehanički. Mi nemamo tu puno zaštite, mi tu ništa ne prskamo u samom tijeku branja, nema tu nikakve zaštite, to je sve mehanika, čista motika, znači i održavanje polja sa frezama i kultivacijom. No do certifikata kojim se jamči da je u pitanju ekološka proizvodnja mora proći određeno vrijeme. Imamo 3 godine, taj period koji je, znači, prelazno razdoblje. U toj 3. godini dobit ćemo certifikat, a onda znamo i sami da ćemo trebali bi daleko kvalitetniju cijenu postići vani. U postotku to bi iznosilo između 20 do 30%. S druge strane, poticaj kod ekološke poljoprivrede su uz one osnovne poticaje dosežu čak i do 1000 eura po hektaru. Prema podacima resornog ministarstva, u Hrvatskoj je u 2016. godini evidentirano 3546 ekoproizvođača s površinom od 93814 hektara, što čini oko 6% u odnosu na ukupne poljoprivredne površine. Stigli smo do kraja ovog izdanja Zlatne doline. Pred nama je veliki tjedan. Neovisno o vremenskim prilikama, pretpostavljamo, manje će se raditi o zemlji, ali svakako predstoji razdoblje u kojemu je pred vama mnogo posla, pa se, dragi poljoprivrednici, odmorite u nastavku dana uz naš program. Hvala što ste i ovoga puta bili s nama. Ponovno smo zajedno za tjedan dana. Do tada, doviđenja.